Dodjelom mandata i izborom rukovodstva Federacija Bosne i Hercegovine dobila je novi saziv Doma naroda. Stranačku kolegicu zamijenio je Tomislav Martinović. Na ovoj poziciji zadržat će se privremeno. Iz razloga što ja očekujem neka druga kadrovska rješenja, ja to vrlo jasno za sustezanja kažem, da sutra ne bi bilo priča da je razlog ovaj ili onaj, znači u startu znamo da ću ja ovu dužnost obnašati privremeno. Od dva popunjeno je tek jedno mjesto do predsjedavajućeg i to ono iz reda bošnjačkog naroda. Jedini kandidat iz reda srpskog naroda bio je Žarko Vujović, kadar SDP-a, no za izbor su bili nužni glasovi delegata iz drugih klubova, koji su izostali jer nema zvaničnog političkog dogovora. Ovdje su neki unutarpartijski drugi interesi iz druge strane, odnosno interesi budućih nekih koalicija. Zato što je SDP bio suzdržan kod izbora naših predstavnika iz reda bošnjačkog naroda, jednostavno još uvijek nismo napravili tu vrstu političkog dogovora. Imali smo neke razgovore oko toga, tako da očekujemo u narednom periodu da ćemo i to pitanje riješiti. Upravo je najneizvjesnije ko će biti predstavnici srpskog naroda. Zbog podijeljenosti u ovom klubu i borbe koja se vodi između SDP-a i SNSD-a, ko će biti većina, nije izabrani predsjednik ovog kluba. Jasno je da će i ovaj, baš kao izbor do predsjedavajućeg, zavisiti od glasova SDA, HDZ-a, BiH pa i liberalne stranke, koja u klubu ima dva delegata. Sada se ne zna kome će se ove stranke prikloniti, jer svi imaju različito viđenje. Jedni za do predsjedavajućeg iz reda srpskog naroda žele onoga ko bi podržao evropski put, a drugi autentičnost. Mi se iskreno nadamo da će u što skorije vrijeme biti popunjen klub Srba na adekvatan način, odnosno da će biti popunjen predstavnicima koji dolaze iz autentičnih srpskih stranaka, kako bi i srpski narod imao autentične svoje predstavnike, kako zamjenika predsjedavajućeg Doma naroda, tako i na ostalim funkcijama. I mi bismo voljeli nekoga na tom mjestu da bude iz reda probosanskih stranaka. I mi možemo ponuditi našeg kandidata za člana kolege, ali evo vidjet ćemo u narednom periodu, vjerovatno će to malo zavisiti još uvijek i od same parlamentarne većine. Delegati u Domu naroda federalnog parlamenta izabrali su i delegate za Državni dom naroda za naredne 4 godine. Iz izbora delegata vidljivo je da će rukovodstvo Državnog doma naroda sačinjavati predstavnici SDA, SNSD-a i HDZ-a BiH.